U prošlom kolu ekipa Slobode je doživjela poraz i to peti u nizu, ovoga puta od Studenta u Mostaru. Sada na parket Medana dolazi sastav Mladosti iz Mrkonjić grada, a susret se igra sutra sa početkom od 19 sati i 30 minuta, a ekipi ovom meču prijeko potrebna pobjeda. Težak period iza nas, međutim dolazi jedna veoma bitna utakmica koju moramo dobiti, znači imperativ je pobjeda i razmišljamo samo o pobjedi, ne o čemu drugom. Na nama je da damo sve od sebe, da prenesemo na parket ovo što smo se spremili. Nadam se da ćemo s pomoć publike doći do pobjede. Kako atmosfera ekipi? Atmosfera je odlična. Protekle sedmice Tuzlaci su raskrinuli saradnju sa Velimirom Gašićem, a Crveno-Crne će u nastavku voditi trojac Sakić, Kaugić i Žunić, a više o tome nam je rekao predsjednik kluba Aid Berbić. Pokušali smo dati priliku svim i poznatijim trenerima i trenerima koji su tek počeli svoje prve košarkaške korake. Tako da ovo što smo radili je zaista nešto ono što smo od početka stremili, a to je da damo priliku ljudima i djeci iz ovoga grada da koji dugi niz godina rade u kontinuitetu da pokušaju napraviti. Mislim da je ovo u stvari samo jedan logičan slijed koraka koji je slijedio. Mi smo omladinski košarkaški klub, znači mi baziramo se na bazi djece naše i ovoga i mi ćemo insistirati, odnosno tražiti da mladi košarkaši ponekli s ovoga područja igraju u klub, odnosno da pokušamo da kroz naš trenerski kadar i kroz naše selekcije u saradnju sa svim ostalim klubovima iz regiona proizvedemo igrače koji će svojim znanjem i iskustvom, odnosno talentom, steći priliku da igraju u prvom timu OKK Sloboda Tuzla. Nedjelja će također biti rezervisana za košarku, jer će u okviru regionalne košarkaške lige mladih biti odigran turnir prijateljstva na kojem će nastupiti ekipe Osijeka, Subotice, Novog Sada i Pečuha, a svi susreti će se igrati u velikoj sali Mejdana.